A za buduće naraštaje koji će posjećivati pastoralni centar, vjerujem kako će Ana Marija biti primjer, veliki poticaj i smjernica kako treba živjeti s Isusom. Ljubiti ga svim srcem svojim i svom dušom svojom. Toliko da ju u tako ranoj dobi spoznaš da ti je on uistinu jedini pravi, iskreni i, kako bi Ana Marija rekla, najbolji prijatelj. Mi u gradu Zagrebu napravit ćemo sve što možemo kao i do sada da bismo pokazali da život i život nakon smrti ima smisla. Posebno željela čestitati na ovoj inicijativi i na naporu koji ste napravili da biste pokrenuli jednu zakladu koja će raditi na tome da se izgradi novi pastoralni centar koji će svim župljanima i svima koji su vezani uz ovu baziliku dati jedan novi prostor za susrete, za molitvu, za druženje, sve ono što je i vaša župljanka Ana Marija Carević, kao što ste i sami rekli, ovdje u ovoj bazilici proživjela. Nebo je bogatije za jednog anđela, a svijet je ostao siromašniji za jedno veliko srce. Sa samo 15 godina ostavila je neizbrisiv trag u ovoj župi.